Može, evo nas sa prvacima Hrvatske u elitnom rangu, sezona 2008-09, ekipa Taurus Komtel iz Rijeke. Na početku molim vas samo da mi se predstavite. Ovo je... Nijaz Dizdarović, predsjednik kluba. Predsjednik kluba. Tonči Restović, treći igrač. William Igrač. Igor Šestan. Pečak Sebastian. Goran Protega, četvrti igrač. Davor Valentin, kapetan. Kapetan ekipe. Onda ćemo krenuti od kapetana. Bravo kapetan! Recite nam, je li bilo naporno, teško osvojiti titulu prvaka Hrvatske ili je to bila onako šetnja? Ne bih to nazvao šetnjom, ali teže je gledat, jer ja nisam igrao na ovom državnom prvenstvu, teže je gledat, moram priznat, nego igrat. Dobro, protiv koga je bilo najteže? Vegas, finale 10 Vegas. Finale 10 gdje je odlučivala, bilo je 8-8 i 1-1 u Malema i Restović je izašao i naša pobjeda. Goran Proteg, prvak Europe od prije 3 godine. Recite nam kako ste vi doživjeli ovo sad, ili ovo prva titula prvaka Hrvatske? 11. 11? Da, 11. U ekipnoj konkurenciji? U ekipnoj četvrta je, mislim, ne znam, morat ću treća, ne, četvrta, da. Četvrta, da. To je bilo sa Taurusom ili sa... Grand Prix. Grand Prix, da. Grand Prix je 3 i onda ovo je, mislim, četvrta i bit će još toga. Ako budemo u ovom sastavu, mislim da ćemo biti još jaki, da. Ovo je sad ekipa koja ima četvoricu jakih, znači nemamo... Ja sam četvrti igrač sada, momentalno bio, to govori da je ekipa stvarno vrhunska. Pojačanje iz Slovenije, Seba, kako si ti doživio? Ovo ti je, pretpostavljam, prvi nastup na prvenstvu Hrvatske. Da, meni prvo važno u životu, prvo je srce i ljudi, onda tek i biznis i pikado i sve ostalo. A dugo nisam igrao u ekipi sa srcem i to sam doživio ove cijele sezone, ne samo ovih 2-3 dana. Žao mi je što recimo i neki drugi što su igrali u ekipi nisu mogli doći ovdje, ali super, sve super, evo. Igore, član reprezentacije prije 2 godine koja je u Pragu osvojila srebro. Reci nam, je li ovo tebi prvi nastup prvaka Hrvatske? Nije, bio prije 2 godine sa Gorovom, još bilo s Neverom, ali ovo je kao i svi isto drag, također drag. Nije bilo lako, borili smo se i baš mi je drago, ekipa je super i igramo s guštom, to je najbitnije. Dobro, imate kao što vidimo puno igrača koji su bili prvaci što Hrvatske, što Europe, pretpostavljam i Slovenije, nisam siguran. Kakve su ambicije u Zadru, na Europskom i svjetskom prvenstvu? Ambicije su velike, nadam se da ćemo ih ostvariti. Šta bude. Pripremat ćemo se, trenirat ćemo, a rezultat će doći samo od sebe. Ako budemo spremni, malo sreće, malo sportske sreće. Bitno je reći da imamo puno iskustva, da možda nismo baš svi u pravoj formi, ali smo nadoknadili to s iskustvom i super. Poruka izborniku, na koliko igrača bi mogao računati iz ove ekipe za reprezentaciju Hrvatske? Ili Slovenije? 5-6. 5-6? Da. Znači, 6 igrač priliku. 5-6, da, zašto ne. Ali ima tu puno igrača, mislim, 4-5 klubova koji stvarno imaju dosta igrača koji mogu igrati u reprezentaciji. Neće izborniku biti lako, ali ne treba mu biti lako u krajnjem slučaju. Zašto mu bilo lako? Neka bira, neka razmišlja, neka bira. Kako se doživi atmosferu ovdje u Požegi? Ovdje u Požegi je sve dobro. Ja bi prvo, ja ne znam koju riječ, koji glagol da upotrijebim da se zahvalim, odnosno da izrazim zadovoljstvo i osjećaje samim čitavom organizacijom unutar kluba, odnosno ne samo naše ekipe, nego i drugih ekipa. Vidjeli ste, tu ima još 3 ekipe, tri ekipe Taurusa, Tsunami, Taurus, Old i naše žene. Bilo si puno, cijeli autobus, ako ne i autobus i pol. Dobro se igra pikado u klubu, šta ja kažem, ali je dobra stvar u tome što smo svi zajedno, svi smo gledali jedni druge, svi smo bodrili jedni druge, navijali. Ovo je stvarno jedna nevjerojatna ekipa, nevjerojatni ljudi, da se tako dijeli. Ljudi su fantastični, a iz toga proizlazi ekipa. Ovdje smo stvarno, jedan igramo za drugoga, a ne samo za sebe, za pikadu ili za izbornika ili za nekog petog sasvim. William Gerlans. Yeah. Recimo malo o povijest. Evo, već 8 godina čekamo na ovakav trofej i uz ovu ekipu i
nova pojačanja, izvrsne dečke. Napravili smo jedan izvrstan uspjeh i svaka čast na tome. Do duše ova ekipa nije imala još, da tako kažem, iskustava. Međutim, uz ovu ekipu ćemo, mislim, puno naučiti i u skoroj budućnosti nastaviti ovakve uspjehe kao do sada što smo imali. Hvala ti. Hvala vama. I predsjednik, čuli smo puno pohvala za organizaciju kluba, za atmosferu, vidimo ovdje ste došli sa čak 4 ekipe. Pa ovako, prvo moram reći, srce mi je puno. Nakon 8 godina rada, ovo je kruna dosadašnjeg našeg rada i mi imamo, naše cure su 2 puta državne prvakinje bile u Požegi, 2005. i 2006. Međutim, ovo je kruna ovoga rada i ovih divnih ljudi i vrhunskih sportaša, moram priznati. Naša ekipa, jednostavno, svi žive za taj pikado i toliki su profesionalci u svojoj glavi da ja im mogu samo čestitati. Ovog trenutka im svima čestitam od srca. Znači, Požega vam je nekako sretna, 2 puta cure, evo sad i dečki. Da, Požega će nam jako u lijepom sjećanju ostati i nadam se da ćemo se opet vratiti koji put. Dobro, možda već sljedeće godine. Ko će onda osvojiti? Pa ne znam, mi ćemo se potruditi, sad je najteže zadržati da ponovimo ovo. A to neće biti lako jer sada svi jako dobro znaju našu ekipu i neće biti lako, ali potrudit ćemo se to ponoviti. Reci nam ti kao predsjednik, koliko je teško održavati sve to, ipak, rekli bismo... Pa znate kako, kao i u svakom sportu... Pogon. Da, kao i u svakom sportu, 24 osobe su došle ovdje s nama, svaka ima svoja razmišljenja, svoje želje, svoje ambicije, sve to staviti u jedan kalup i napraviti tim, što smo mi danas to recimo imali, nije lako. Sve do jednih igrača i igračica koji su u našem klubu su osobe od glave do pete sportaši. I to moram istaknuti i tim je meni puno lakše. Ali ovo je kruna svega i našeg 8-godišnjeg rada i ja sam jako zadovoljan. Jako sretan i večeras neću spavati. Puno hvala. Molim. Pozdrav!